Na redu je gospodin zastupnik Gordan Maras. Izvolite. **Maras, Gordan (SDP)** Hvala lijepo. Moje pitanje je upućeno premijerki Kosor i ide otprilike ovako. Gospođo Kosor, Hrvatska je ušla ili već je blizu dužničkog ropstva. Gotovo 3% BDP-a plaćamo samo kamate na dugove koje ima Hrvatska. Svaki četvrti stanovnik živi ispod granice siromaštva. Skoro milijun ljudi u Hrvatskoj živi ispod granice siromaštva. 320 tisuća ljudi je nezaposleno. Vi ste prije nekoliko tjedana rekli da je 2010. godina istina. Da, hrvatski građani će 2010. doživjeti kao godinu istina. Istine kakvi su rezultati rada 6 godina HDZ-ove vlasti. Moje pitanje je kako biste nazvali 2009. godinu? Možda s obzirom da ste početkom godine negirali krizu, godinom neistina, godinom laži. Možda s obzirom da ste od 10 antirecesijskih mjera 2009. godine proveli nedovoljno samo jednu, kao godinu nečinjenja hrvatske vlade ili neaktivnosti hrvatske vlade. Možda s obzirom da ste u 6. mjesecu 2009. rekli poljoprivrednicima ima novaca za poticaje. Možda je po vama 2009. godina obmane. Ili možda s obzirom da ste u 7. mjesecu uveli krizni porez harač, godinom 2009. možete prozvati otimačine hrvatskih građana, odnosno novca od njihovih plaća. Ili s obzirom da nakon 6 mjeseci vraćate dio, odnosno priznajete da je harač bio krivi potez, godinom promašenih poteza. A kako biste, gospođo Kosor, nazvali posljednjih 6 godina hrvatske vlade, s obzirom da se vanjski dug povećao na 44 milijarde eura, s obzirom da je broj nezaposlenih isti onaj koji ste preuzeli 2004. godine, s obzirom da ste gospodarstvo Hrvatske vratili u 2006. Hvala. Godinu, da li biste teh 6 godina hrvatske vlade Hvala. Nazvali... Odgovorit će. Ili potrošenih 6 godina. Hvala lijepo. Da. Gospođa predsjednica vlade Jadranka Kosor, izvolite. Gospodine predsjedniče Hrvatskoga sabora, gospodine zastupniče, postavili ste 421 pitanje, a zapravo niste pitali ništa. Nego ste pokušali, evo na početku ovog aktualnog sata, ja sam sigurna da vam to neće uspjeti jer gotovo sva pitanja iz vašeg kluba upućena su meni i to doživljavam kao osobitom čašću. Hvala vam lijepa. Samo dva pitanja iz vašeg kluba nisu upućena meni pa predlažem sljedeći puta da se ograničite samo na mene, znači svih 14 ostavite meni. Dakle, nije to pitanje, niti ste vi zainteresirani za odgovor, nego nastojite na početku aktualnog prijepodneva poniziti predsjednicu vlade i vladu u cjelini. Ja bih mogla odgovoriti protupitanjima. Kako biste vi nazvali godine, 4 godine od 2000. do kraja 2003. Kako biste nazvali činjenicu da su u tom vremenu smanjivane plaće, da su u tom vremenu naravno smanjeni itekako svi oni rashodi koji su išli prema hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji, kako biste nazvali te godine u kojima su smanjene i rodiljne naknade i isto tako bez pitanja mnoga druga prava itd. u državnoj službi i tako redom. Međutim, ja to naravno neću učiniti, nego ću vam odgovoriti barem na ono što ja zaključujem da bi mogla biti suština. Dakle, spominjali ste dužničko ropstvo, apsolutno. Hrvatska nije i neće biti oslikana tako crnim tonovima kako vi to priželjkujete. Neće nikada, ja vas u to uvjeravam, dok je ove vlade sasvim sigurno. Isto tako treba razlučiti dug države od duga građana. Ja ću vas podsjetiti da smo mi smanjili udio države u ukupnom inozemnom dugu, primjerice sa 30% na krajem 2003. godine, dakle na završetku vladavine vaše vlade, na 11,8% u studenom 2009. godine. To su relevantni podaci, gospodine zastupniče. Što se tiče prošle godine ili ove godine, ja nikada nisam rekla da je ova godina ispit, ja sam rekla da je ova godina teška godina, iznimno teška godina, vjerojatno teža i od 2009.
ali smo se uhvatili u koštac i ostaje i dalje prioritet svih prioriteta rada ove Vlade izlazak iz gospodarske krize. Želim vas podsjetiti, želim ako hoćete i zamoliti da ako ima potrebe ekspliciranja, razjašnjavanja svih ovih mjera, dakle i modela A u potpori gospodarstvu i činjenice da smo na prvoj aukciji za potpori gospodarskim subjektima imali oko 500 milijuna kuna i modela B koji upravo pušta svoje korijene i modela C koji pripremamo za tvrtke u osobito velikim poteškoćama, spremna sam doći u klub SDP-a, u klub bilo koje stranke, razjašnjavati zajedno sa svojim kolegama, tumačiti vam da razumijete što Vlada radi, ali isto tako nemam nikakvih problema doći ako me pozovete i u središnjicu vaše stranke sa svojim kolegama kako bih razjasnila sve ovo što radimo i što će sasvim sigurno dati rezultate. Kako bih nazvala svoj mandat? Svoj mandat, to ste me pitali, nazvala bih, odnosno mandat ove Vlade, žestokom i odlučnom borbom protiv gospodarske krize, protiv korupcije. I to ponavljam još jedan put, protiv korupcije bez obzira na koga se to odnosilo, bez obzira na ime i prezime. I ovu godinu svakako godinom završetka pregovora za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, što ćete sigurno podržati. Rekla sam da vjerujem da ćemo početkom 2011. potpisati ugovor za, dakle pristupni ugovor za pristupanje Europskoj uniji. Vjerujem da ću to potpisati upravo ja. Vjerujem, kao što sam rekla neki dan, vidjeli ste upravo nalivperom koji sam dobila na dar od Svetoga Oca i vjerujem da će to biti početak jednog novog razdoblja za Hrvatsku. Dakle, zaključno, umjesto živjela juha, rekla bih živjela Hrvatska. Hvala. Gospodin Gordan Maras, izvolite. Hvala lijepo. Gospođo Kosor, prvo da vam odgovorim. 4 godine bi nazvao godinama otvaranja Hrvatske, godinama gospodarskog rasta 2000. do 2003. Postavila je pitanje, gospođa Kosor. Nažalost, tamo gdje smo mi stali, vi niste nastavili. Isti je broj nezaposlenih 2004. i danas. Gospodarstvo je stalo u 2006. godini. Unutarnji dug je kao 99. godine. Vi ste dodatno zadužili sa 50.000 kuna svakog hrvatskog građana. A ne vide se rezultati. Nije nijedno radno mjesto otvoreno. Gdje je taj novac otišao, gospođo Kosor? Rezultati su katastrofalni. Vi se možete boriti. Ja to cijenim, ali rezultata nemate. Hvala lijepo.